Dobar dan, sve vas najljepše pozdravljam na kraju parlamentarnog samita inicijative Triju mora i odmah na početku želim reći da sam vrlo zadovoljan i odazivom i zaključcima koje smo u zajedničkoj deklaraciji usvojili. Dakle, inicijativa Triju mora stara je sada već 10 godina, krenula je na poticaj Hrvatske i Poljske i ona je imala u ovih 10 godina svojih uspona i padova. Uglavnom je bila vezana za izvršnu vlast, za predsjednike ili predsjednike vlada, a ovo predsjedanje Republike Hrvatske željeli smo iskoristiti kako bi, osim što ćemo značajno unaprijediti dinamiku kada je u pitanju izvršna vlast, dodali i taj parlamentarnu dimenziju i nakon 4 godine ovo je prvi parlamentarni sastanak i to na razini predsjednika parlamenata kojim želimo ojačati i vidljivost parlamenata u inicijativi Triju mora. Odaziv je bio vrlo dobar, 9 predsjednika parlamenta je ovdje, nekoliko potpredsjednika i predsjednika parlamentarnih odbora. Imali smo s nama ovdje i visoke goste koji su došli iz zemalja koje nisu članice niti pridružene članice, ali žele sudjelovati i pratiti što se zbiva na prostoru inicijative koje pokriva ova inicijativa. Bili su s nama gosti iz Azerbejdžana, iz Egipta, ovdje je bio predstavnik Europskog parlamenta, predstavnik NATO skupštine, parlamentarne skupštine. Dakle, procijenjeno je da ovaj dio Europe itekako postaje bitan u novim okolnostima međunarodnih odnosa i međunarodne sigurnosti. Važno je znati i zbog hrvatske javnosti da prostor inicijative Triju mora pokriva 31% prostora Europske unije, 26% populacije Europske unije i to je najbrže rastući dio u ekonomskom smislu prostora Europske unije. On je karakterističan po tome što za razliku od mnogih drugih inicijativa koje su pokrivale prostor od zapada prema istoku, na jedan vrlo logičan i mudar način, rekao bih, povezuje prostor juga Europe sa sjeverom Europe. 13 zemalja članica dolaze iz Europske unije, 4 su zemlje koje su pridružene članice i koje pretendiraju u budućnosti i neke od njih biti članicama Europske unije i tu su naši strateški partneri naravno koji daju još jedan dodatni doprinos jačanju te inicijative. Ozračje na konferenciji bilo je dobro, slušali ste mnoge pozitivne poruke kada je u pitanju jačanje suradnje na prostoru inicijative Triju mora. Čuli smo naravno i različite poglede pojedinih zemalja na krize na Bliskom istoku, a ono što je evidentno i kroz samu zajedničku deklaraciju koju smo usvojili, još jednom je dana snažna podrška Ukrajini i osuđena ruska agresija na Ukrajinu. Neki su govornici spominjali i da bi voljeli vidjeti da se jače i uže surađuje. Apsolutno, ovaj sastanak današnji parlamentarni summit važan je kako bismo mi, parlamenti, parlamentarni zastupnici kao predstavnici građana dali jedan dodatni politički vjetar u leđa našim izvršnim vlastima, da tako kažem, i sastanku koji će se dogoditi krajem mjeseca travnja u Dubrovniku. Tamo će biti summit predsjednika država i vlada zemalja članica inicijative Triju mora i pridruženih članica i biznis forum, što je jako važno, koji će okupiti velik broj biznismena, velik broj kompanija koje žele sudjelovati u projektima koji će se financirati i iz nacionalnih sredstava i iz sredstava Europske unije, fondova Europske unije, ali i iz sredstava fonda koji je osmišljen da prati inicijativu Triju mora. Dakle, da biste mogli dobro i kvalitetno surađivati, kao što ste pitali, morate imati političku volju. Ona postoji i na razinama parlamenata i na razinama vlada i predsjednika i morate imati konkretne projekte i načine kako da ih se financira. Na dobrom smo putu. Hrvatska tu daje jedan značajan doprinos svojom energetskom infrastrukturom od LNG terminala, naftovoda, JANAF-ovog, plinovoda, našim vrlo dobrim ili odličnim autocestama,
a svakako ćemo nastojati ojačati, na tome se intenzivno radi, i našu željezničku infrastrukturu. Tako da mi smo ulazna točka za mnoge zemlje kada je u pitanju srednja i sjeverna Europa sa ove južne strane. Imamo tu luku Rijeka, luku Ploče i mi ćemo nastojati Hrvatsku što snažnije pozicionirati kao zemlju koja će biti ulazna točka za zemlje srednje Europe i sjevera Europe. Gordan Žvanić, Hrvatska televizija. Evo, Hrvatska je po prvi put organizirala jedan ovakav veliki parlamentarni summit u okviru same inicijative. Očekujete li da će sad takvi parlamentarni summiti na razini predsjednika, potpredsjednika parlamenta postati praksa i tijekom predsjedanja drugih zemalja inicijative i na koji način takvi parlamentarni summiti mogu doprinijeti samoj vidljivosti, značaju i ciljevima inicijative? Da, dobro ste to primijetili. Ovo je u stvari prvi ovako veliki događaj kada je u pitanju parlamentarna dimenzija inicijative Triju mora. Bilo je 2 sastanka do sada, ali koji nisu imali tu razinu. Ovo je prvi puta da je ovako velik broj predsjednika parlamenata i visokih dužnosnika parlamenata zemalja članica i pridruženih članica i strateških partnera da se našao na jednom mjestu i to je jedan od doprinosa hrvatskog predsjedanja inicijativom Triju mora. I u svom govoru naglasio sam da se nadam da će biti u budućnosti i što skorije ponovo summit predsjednika parlamenata. Slovačka će preuzeti predsjedanje, najavljuju isto tako dosta visoku razinu aktivnosti i tako da sam siguran da ćemo nastaviti sa ovakvom praksom jer još jednom ponavljam, ovo je jako važan dio europskog kontinenta, ovo je najbrži rastući dio Europske unije, pokriva 1/3 gotovo teritorija Europske unije i ovdje je zaista veliki prostor i za investicije i za projekte koji će biti vrlo konkretni. Bitno je isto tako naglasiti da i građani shvate o kakvoj se inicijativi radi, ona će jako utjecati na energetsku sigurnost, utjecat će na bolje prometno povezivanje zemalja članica, u konačnici sve će to onda utjecati i na kvalitetu života i bolji životni standard građana i Hrvatske, ali i ostalih zemalja članica. Jel možete navesti neke konkretne projekte koji su proizašli iz ove inicijative u zadnjih 10 godina? Čisto jer se apstraktno jako priča o tome, a neke primjere. Dakle, upravo sam naveo primjere i projekte koje Hrvatska kandidira i koji su hrvatski već izgrađeni projekti ili su u izgradnji. Dakle, to je LNG terminal, to su plinovodi, to su brze ceste ili autoceste i željezničke pruge. Dakle, ono što mi možemo ponuditi, još jednom ponavljam, je energetska infrastruktura i transportna infrastruktura. Vidjeli ste, ako ste pratili današnje zasjedanje, da su prometni pravci na Baltiku, energetska infrastruktura na Baltiku isto dio tih projekata. Ono što nam je važno, povezati ih sa projektima koji su vezani za Crno more i za zemlje kao što su Bugarska, Rumunjska i Moldova. Isto tako gradi se Jadransko-jonski naftovod, odnosno plinovod, brza cesta ili autocesta koja će spojiti Jadransko-jonsku regiju. Dakle, to su projekti koji nisu isključivo vezani za inicijativu Triju mora, nego su financirani, kao što sam rekao, i iz nacionalnih sredstava i iz sredstava Europske unije, odnosno europskih fondova. Ima tu i privatnog kapitala, ali važno je da se oni objedine sada kroz inicijativu Triju mora, koja će isto tako kroz svoje mehanizme i svoje fondove pripomoći.